Ne. Evo, neki dan je bila rasprava o obiteljskom zakonu, to je bilo drugo čitanje. U oba čitanja rasprava je kretala iza 8 na večer. Samo vam želim reći koliko je to ovoj vladajućoj većini važno. U oba čitanja nije bilo ni jednog muškarca u sabornici osim Sanadera koji je vodio sjednicu. Evo, toliko. Ja sam zapravo žestoko kritizirala taj prijedlog, jer obiteljski zakon se također mijenjao upravo radi potrebe da se implementira Istanbulska konvencija. Dakle, niti jedna primjedba koju su dale udruge civilnog društva, pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, nije prihvaćena, a ticale su se upravo toga da se i dalje ne implementira prije svega članak 31 konvencije i da i dalje obiteljski zakon na neki način u svojoj nedorečenosti, koju oni nisu riješili, ostavlja prostor za interpretaciju koja se po terenu cijelo vrijeme događa, a to je da je pravo nasilnika na roditeljstvo, odnosno na zajedničku skrb sa nenasilnim roditeljem, ispred prava djeteta na život u sigurnosti i prava nenasilnog roditelja također na život u miru. I to se nije promijenilo i mi ćemo taj problem da centri, odnosno sada zavodi za socijalni skrb, primoravaju žene da se dogovaraju, pišu planove zajedničke skrbi i tako dalje, ili ih se proglašava nesuradljivima po sudovima, imati nažalost i dalje. Što se tiče kaznenog zakona, to je, te izmjene tek trebamo vidjeti. Dakle, one još uvijek nisu došle u proceduru. Mi smo pozdravili, ja se slažem s time, da je dobro da se femicid izdvoji na koncu konca, da bi se jasno dala poruka sucima, jer mi imamo na sudskoj razini problem. Vi kad pogledate istraživanja za kaznena djela nasilja nad ženom, uključujući ubojstva žene, kazne su redovito blage. I vrlo često se nasilnike oslobađa po ključu olakotnih okolnosti. Dakle, recimo, to da su bili branitelji je gotovo pa redovito pravo da im se onda umanji kazna za to što su ženu prebili. Mislim, to nema nikakvog smisla. U tom smislu mi to pozdravljamo, ali mi to još nismo vidjeli. To je samo najava. Kao što je bila najava da će izmjene obiteljskog zakona implementirati članak 31, pa se to nije dogodilo.